Radio Indeks vam predstavlja. Ona ima osmijeh koji sviđa se meni, podsjeća na moje djetinjstvo, gdje sve je bilo sveže kao nebo plavo. Sada i onda kada vidim joj lice, odvede me na posebno mjesto. Iako predugo gledam, ja bi puko i sigurno plako. O, slatko dijete moje, o, slatka ljubavi moja. Ona ima oči od plavoga neba i ako bi donosile kišu, ja ne bih gledao da vidim kilogram bola. Njena kosa liči na topla mjesta gdje sam se kod dijete ja krio i molio se da me zaobiđu munje i kiša. O, slatko dijete moje, o, slatka ljubavi moja. Zgazih u govno, gdje idemo sada? Gdje idemo sada? Zgazih u govno, gdje idemo sada? Reci mi, slatka ljubavi moja. Slatka ljubavi moja. Više dobre muzike. Radio Indeks.